الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه ومن وفى ووفى Hvala dragom gospodaru, njemu milostivom, samilosnom, koji nam je sve darovao što imamo. Salavat, selam, pečat svih poslanika Muhammedu, časnoj plementoj porodici, vrlim ashabima. Molimo te, dragi Bože, u oči petka, kojeg dočekujemo sa radošću, jer je to dan najposebniji u životu vjernika i vjernice. Molimo te, gospodar, da mi i oni ljudi koje mi volimo ne bude niko od nas daleko od tebe i tvoje milosti. Jedne prilike se desilo da su Mongoli u jedno muslimansko mjesto ušli i napravili jedan užasan masakr. Ljude koji su preživjeli okupili su na trgu i onda su zatražili ko je najučeniji među ljudima u tome mjestu. Doveli su jednog od alima koji je slovio za najučenijeg i najpobožnijeg među svojim sugrađanima. Kazali su, sutra će ovaj alim da jede svinjetinu pred svima vama na trgu. Zanoćio je on sa velikom brigom, jer svinjetina je zabranjena za konzumirati muslimanima i muslimankama. Gospodar svih svjetova nas je udaljio od te i dozvolio nam je druge vrste mesa. Međutim, dešava se vrlo čudna stvar. Mongol, koji je bio kuhar, je primio islam tokom njihovih vojnih pohoda i prišao je tom alimu u njegovoj čeli i kazao je, slušaj, ja ću tebi sutra teletinu skuhati, ti slobodno kada budeš jeo jedi, jer zaista je to što budeš jeo halal za jesti. On mu se zahvalio, ovaj alim, tom kuharu i rekao je, Allah te nagradio, hvala njemu koji je srce tvoje otvorio da postaneš musliman u ovim teškim vremenima. Sutradan kada su izveli alima, dešava se nešto vrlo čudno. Iznijeli su svinjetinu i kazali, ovo je vaš alim, ovo je vaš uglednik. On će sada jesti ono što je haram, da vi znate da to vi svi trebate jesti i da svi to morate jesti. Prinijeli su mu posudu i to je osoba koja je nosila posudu, bio upravo onaj kuhar koji je sa osmijehom prilazio alimu. Spustio je hranu pred njega, a ovaj alim je podigao posudu i kazao, je li ovo svinjetina? Mongoli su drugi kazali, jeste svinjetina je. On je onda uzeo i prolio je pred svim ljudima. U tom trenutku je mongolska vojska sa sabljama krenula da ga posjeće, a ovaj kuhar kroz suze šapuće kaže, bila je teletina, bila je teletina. Tada je ovaj alim rekao, pogledavši svoga brata u vjeri, dragi brate, znamo ti, ja i Allah dželešanu. Međutim, ko će reći ljudima da nije bila svinjetina? Taj alim je, da bi zaštitio jedan princip od principa vjere, dao svoju glavu, dao svoj život. Ta čelična volja kojom su odisali ti velikani je nešto što može podići jedan narod. Je nešto što može sve nas podići i naučiti nas da radi principa čovjek treba biti spreman na svaku žrtvu koju gospodar od njega bude tražio. Čelična volja koju je imao proizilazi iz njegove vjere u gospodara svih svjetova. Nije želio da ljudi pomisle da je nešto što je zabranjeno dozvoljeno. Kada su govorili o ljudima i o njihovoj vrijednosti, spominjali su lijepu rečenicu. Hazreti Ali kaže, vrijednost ljudi je ono što umiju da urade. Također, vrijednost ljudi je ono što uspiju da u životu urade. Međutim, jedna od najljepših rečenica. I podsjećamo se u oči petka da zamolimo gospodara da nas ostvari u toj vrijednosti. Jeste da je vrijednost ljudi ono što traži. Onoliko koliko vrijedi ono što tražiš, toliko vrijedimo ti i ja. Ako tražimo vječnost kod gospodara i džennet njegov, onda naš život i na ovome svijetu ima vrijednost. Ako tražimo prolazno, kad bi sve na ovome svijetu imali, to nam ništa ne vrijedi. Samo nam povećava žalost, jer dolazi sigurno dan kada ćemo sve to ostaviti. Uvjerenje ovoga alima je ono što trebamo moliti gospodara. Gospodaru, počasti nas da budemo čvrstoga uvjerenja da je tvoje zadovoljstvo i tvoja nagrada najbolja. Amin, arhamar rahimin.